Sljedeći tjedan u ovo vrijeme ćemo vjerojatno već znati tko je novi načelnik Starigrada. Možda i nećemo znati još 100% tko je on, ali sad svakako ne znamo i ovaj tjedan još traje kampanja, tako da je danas ovdje s nama kandidat HDZ-a Marin Čavić. Dobro jutro. Dobro jutro vama i pozdrav svim cijenim gledateljima. Marine, vi ste sad povjerenik vlade za obavljanje poslova kako je načelnik Krste Ramić morao otići. Inače ste bili pročelnik jedinstvenog upravnog odjela. Evo, kako sad izgledaju ovi dani u općini Starigrad? Pa dobro, sad je ovo zadnje vrijeme, ajmo reći predizborno vrijeme, pa je malo drugačija i atmosfera i sve nekako ubrzano. A evo, otkad sam povjerenik vlade, to je negdje krajem 12. mjeseca kad je vlada donijela odluku, pokušavam sve te poslove koji su im povjereni obavljati kako treba, kako svjesno i odgovorno. I mislim da sam to uspješno i radio. Evo, i kroz posao pročelnika sam zapravo upoznat sa svim tim funkcioniranjem i kako se zapravo radi u općini. To je i onako bilo više tehničko funkcioniranje općine. Vi ste ipak tu bili povjerenik u ovom prijelaznom razdoblju dok sad se ne izabere novi načelnik. Da, da. Tako je. To je zapravo povjerenik ima poslove. Znači, povjereni su poslovi iz nadležnosti općinskog načelnika. Paralelno s time sam zapravo i radio i posao pročelnika, jer uvijek sam još uvijek pročelnik. Tako da, evo sad to ide, ajmo reći, svom kraju. Tako je. Vidjet ćemo kako će se nastaviti, a kakve su vaše neke želje i projekcije? Pa u sljedećem ovom razdoblju, evo, ja sam kandidirao sam se za općinskog načelnika. U ovome preostalom periodu od ove dvije godine nastojat ću projekte koje smo započeli završiti. To je prvenstveno cilj. Također nastojat ću neke nove projekte, ajmo reći, udariti temelje i osnove da bi moglo u budućem razdoblju se to realizirati. Mislim da ću to uspjeti. Kao što sam rekao, već imam i iskustva i rada u jedinici lokalne samouprave, tako da mislim da imam i znanje i iskustva da se to realizira. Što vi mislite i što vidite da bi moglo možda biti i bolje? Pa dosta stvari bi moglo biti bolje. Ne možemo se uljuljati i reći sve je dobro. Problemi uvijek postoje i oni će i dalje uvijek postojati. Treba razvijati neke, to bi možda mogao definirati, neke osnovne segmente koje bi trebalo poboljšati. A prvenstveno tu smatram, znači, uređenje izgradnje infrastrukture te također društvene i javne sadržaje. Pa pod tom infrastrukturom spomenut ću već i projekt koji je već u tijeku nekoliko godina na kojem zapravo već radimo, a to je vodovodizacija zapadnog dijela općine. Projekt je, kažem, počeo ići u realizaciju već prije nekoliko godina, već je izgrađena u tom smjeru vodosprema Starigrad. U tijeku je rekonstrukcija vodovoda staroga od Maslenice do Starigrada. To su sve preduvjeti da bi zapravo vodovod krenuo dalje, odnosno došao do granice općine Starigrad, odnosno do naselja Trimanj koji nema, smo rekli, vodu. U tijeku je ishođenje građevinske dozvole za taj potez koji uključuje osim magistralnog vodovoda i sekundarnu mrežu. Tako da u ovom narednom razdoblju se nadam da će se taj projekt realizirati, tim više što je projekt uvršten u program financiranja Hrvatskih voda i u plan razvoja vodovoda Zadar. Drugi, ja moram reći, gorući problem je sustav kanalizacije, odnosno sustav pročišćavanja otpadnih voda. Mi nemamo u općini Starigrad riješen sustav kanalizacije. U tom smjeru u tijeku je izrada studijske dokumentacije za buduću aglomeraciju Podvelebitskog kanala Novigradskog mora, gdje bi zapravo sve te općine, odnosno jedinice lokalne samouprave, bi se riješio kroz taj složeni sustav problem kanalizacije. To je projekt koji je zapravo projekt nacionalne važnosti i bez države taj projekt se naravno jednostavno ne može realizirati. Govorimo o stotinama milijuna kuna
evo, ja još u kunama govorim, možda da ljudi jednostavno lakše to dočaraju, koji naravno općine i gradovi ne mogu sami to isfinancirati bez intervencije države. A ima li izgleda sa te više razine da bi moglo nešto biti u tom smjeru? Upravo se i zato osnivaju te aglomeracije da bi mogle zapravo ta područja aplicirati za određene fondove iz čega bi se mogli financirati ti radovi. Ali znamo da to ipak traje. Je, nažalost to traje, ali evo, nadam se da će sad u predstojećem razdoblju da će se te stvari ubrzati i aktivirati. Spomenuli ste društvenu namjenu, već smo ovdje i spominjali sportsku dvoranu koja zaista nedostaje ljudima. Bilo bi dobro da imaju nekakav takav sadržaj u svom mjestu ili u jednom od mjesta općine. Slažem se, evo, ja sam i u svom programu naveo gradnju sportske dvorane kao jedan od važnijih ciljeva i ja to smatram da je to i neka moja obaveza. Svjesna sam tih potreba mladih i djece, sam otac troje djece, pa razumijem i roditelje i sve. To je jedna stvar koju ću gurati i to će biti neka obaveza da se konačno ta sportska dvorana izgradi na području općine. Evo, spomenut ću još neke aktivnosti koji su usko vezani uz djecu i mlade. Mi smo u proračunu za ovu godinu osigurali sredstva za izgradnju novog igrališta, dječjeg igrališta u centru mjesta. Također smo predvidjeli sredstva za uređenje sportskog igrališta u Selinama. To su neke aktivnosti koje direktno koristit će mladi i djeca. Također u procesu je osnivanje jasličke skupine u sklopu dječjeg vrtića Osmijeh. Znači, prostor je opremljen, čekamo suglasnost ministarstva da bi to moglo započeti. I još bih spomenuo, što se tiče djece, je izgradnja nove škole. Za novu zgradu nove škole koja će se izgraditi u školu i sportska školska dvorana je ishodovana građevinska dozvola. Projekt je pripremljen i čeka se objava natječaja iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti i gdje imamo zapravo velike šanse da se taj projekt odobri. Time bi osim same infrastrukture škole dobili i to da bi konačno djeca išla u jednu smjeru, bio bi jednosmjenski rad. I druga stvar kojom ćemo se približiti zapravo europskim standardima je cjelodnevni boravak djece koji je u Europi, kao što sam rekao, nešto normalno, a kod nas je to još u Hrvatskoj u povojima. Gdje ste predvidjeli tu novu školsku zgradu? Nova školska zgrada se gradi na mjestu stare, znači ima prostor gdje će se zapravo izgraditi nova zgrada, a ova će se rušiti na tom mjestu. To je zapravo projekt osnovne škole i Zadarske županije, buduće Zadarske županije osnivač, ali općina Stari Grad je i do sada pomagala, bilo i financijski, a bilo i kroz druge instrumente da se taj projekt realizira. Kakva je demografska slika u Starigradu? Evo, dobro je čuti da jedno mjesto ruši malu školu da bi sagradilo veću. Pa, taj trend opadanja stanovništva, nažalost, je i nas pogodio. Tako da upravo ovim sadržajima koje pokušavamo napraviti, da se potakne i ostanak mladih, pa čak i onih koji možda ne razmišljaju na taj način da se, kako kod nas kaže, skuća i da se osnije obitelj, tako da imaju sadržaje i mogućnosti da mogu boraviti u našoj općini. Svakako, ako bi imali više djece, treba im pomoć institucija da bi mogli ići i raditi i tako dalje. Tako da je to jedan onaj krug koji je potrebno zatvoriti da bi nas bilo više na kraju. Možda evo još neke odrednice iz vaše kampanje, iz vašeg programa da izdvojite? Pa osim znači ovih, što sam rekao, javnih i društvenih sadržaja i infrastrukture, naglasak ćemo naravno dati na turizam. Turizam je glavna zapravo gospodarska grana, ne samo općine Starigrad, nego mislim i cijele Zadarske županije. Mi smo prošlu godinu krenuli sa uređenjem središnjeg obalnog pojasa. To je pojas od starog groblja do uprave nacionalnog parka.
gdje smo prema projektu i ishodovano građevinsku dozvolu izgradili, uredili taj dio obale i sljedeću sad godinu, odnosno ne u sljedeću, nego u ovoj godini smo preduzeli sredstva za novu fazu gdje će se urediti predio ispred crkve Svetog Jurija. To je projekt koji nas je pratio, kojima se pratio Ministarstvo mora, prometa i infrastrukture i nadamo se da će i sad u sljedećem razdoblju nas pratiti. Dobit će se zapravo uređeni dio obale i tim projektom ćemo nastaviti dalje. Također, što se tiče turizma, mi imamo turističkih zona predviđenih prostornim planom. Jedna od tih zona je zona pod Bucići u Selinama, gdje smo donijeli urbanistički plan i sada je u tijeku projektiranje infrastrukture u toj zoni kako bi se ta zona mogla aktivirati. To će biti jedan veliki podržaj za daljnji razvoj općine. Imate li udruga, klubova, kako surađujete s njima? Pa imamo korektnu i dobru suradnju sa udrugama i klubovima. Od udruga bih spomenuo Kut Podgorac, koji već preko 20 godina djeluje na području općine Starigrad. Uvijek su imali potporu od nas, imat će i dalje. Od sportskih klubova postoji malo nogometni klub Paklenica i karate klub Velebit. To su oni aktivni klubovi. Karate klub Velebit okuplja djecu, odnosno nižih razreda i viših, i kažem, dalje ćemo pomagati i surađivati. Gospodine Čavić, slobodno dodajte još ako želite nešto. Evo, bliže se izbori, kakva su očekivanja? Pa evo, nisam očekivao, da ne očekujem pobjedu, ne bi se ni kandidirao. Ja se nadam da će mještani prepoznati mene, većina, nadam se, svi me znaju već, tako da ću nastaviti raditi kao što sam i do sad radio. Biću otvoren prema svima, moja vrata su uvijek bila otvorena, tako da će biti i dalje, tako da u meni mogu naći pomoć ili ako imaju bilo kakvi problem, ja ću pokušati izaći u susret. Hvala vam puno na gostovanju u emisiji. Hvala vam na pozivu.